Jedna od rijetkih aktivnih nogometnih reprezentacija proteklog je tjedna bila ona koju vodi mladi talentirani trener Dinko Jeličić, reprezentacija do 20 godina. Naime, naši mladići su odigrali u Turskoj dvije ogledne utakmice. Razlog? Svjetsko prvenstvo u tom uzrastu kojem je domaćin upravo Turska i na kojoj će, vjerujemo, s uspjehom participirati naši igrači. Kad sam već na svjetskoj smotri, dobro je došlo što se nam kaže opipati teren, osjetiti atmosferu. Rezultat u ta dva dvoboja nije bio pozitivan. Poraz je 3-0 i 1-0 upozoravaju. Zašto? Pa svakako nije dobro zatvoriti godinu prije svega porazima, makar i u prijateljskim ogledima. I ono najvažnije, jesmo talentirani, imamo igrače, no ne i dovoljno. Opet su i u ovoj akciji kože nam došli brojni otkazi Jeličićevoj ekspediciji. Gotovo 7-8 standardnih prvotimaca reprezentacije klubovi nisu iz ovih ili onih razloga pustili u Tursku. Nažalost, imali smo puno otkaza, de facto 6-7 igrača je otkazalo i dali smo na neki način priliku igračima koji su bili na nekakvom širem spisku. Pojedincima je čak bio ovo i prvi nastup za reprezentaciju i htjeli smo vidjeti ko od tih igrača bi eventualno se mogao nametnuti za ozbiljniju priču što se tiče i nastupa za svjetsko prvenstvo, tako da je to onaj plus što je donijelo ovo okupljanje i te dvije utakmice, iako dojam sa dva poraza naravno da ne može zadovoljiti nikog, pa ni mene. Bez gotovo 70% udarne ekipe nije se moglo u Turskoj. Rebić, Tomaš, Čanadžija, Kovačić i društvo, ovo ekipi sljedeće godine bit će od vitalne važnosti. HNS i klubovi moraju jednostavno naći zajednički jezik, jer inače sva dobra priča koja se posljednjih sezona stvara oko mladih selekcija pašće u vodu. Svjestan je toga i izbornik, kojemu definitivno je najteže. Pa ne bi ja sad tu samo Hajduk i Dinamo stavljao generalno. To je problem svih igrača koji su u prvoligaškim seniorskim ekipama. Naravno da klubovi gledaju da što manje opterete te igrače i na neki način i u ovoj akciji se to ponovilo, iako je sezona bila na kraju i to iz tog razloga smo išli u ovaj termin, računajući, kao što rekao, da ćemo imati sve igrače, ali klubovi su molili, jedan dio igrača je, moramo reći, bio i ozlijeđen, dakle, realno nije, objektivno nije mogao ni doći, ali generalno se taj problem provlači konstantno i po meni dok se to sustavno ne riješi na jedan način da se vrlo precizno odrede pravila, u krajnjem slučaju sankcije za igrače i klubove koji se iz neopravdanih, reći ću, razloga ne odazivaju na reprezentaciju. Nažalost, mi ćemo se i dalje boriti s tim. Rekli smo, Turska je sljedeće godine domaćin svjetske smotre igrača do 20 godina. Naši će biti tamo. Sve to zasigurno jedna uvertira u konačnu kandidaturu Turske za seniorski World Cup. Infrastruktura, ulaganje u Turskoj su na najvišoj razini. Turski savez je vrlo bogat savez. Dakle, izrazito puno su uložili u infrastrukturu, u kadrove i to se vidi na svakom koraku. Mi smo bili smješteni u Antaliji, to su fenomenalna zdanja. Naše utakmice obe su gledali, je gledao kompletan stožer A selekcije Turske i nažalost kad čovjek dođe iz našeg okruženja, onako to je, ostane zapanjen na kojoj to razini.